Jednog dana par je putovao na zasluženi godišnji odmor. U jednom su trenutku u daljini vidjeli ženu koja histerično maše usred ceste. Žena je mužu rekla da samo nastavi voziti jer ima puno luđaka koji tako zaustavljaju ljude. Muž je odlučio polako proći pored žene, samo da bude siguran da nitko nije ozlijeđen. Kad su se približili, vidjeli su da žena ima ozljede na licu i na cijelom tijelu. Odmah je stao i htio je pomoći jadnoj ženi bez jedne pomisli. Ozlijeđena je žena molila za pomoć, govoreći paru da je bila u prometnoj nesreći i da je drugi auto jednostavno nestao. No njezin su muž i sin još uvijek u autu koji je završio u šumi pored ceste. Njezin je muž mrtav, ali mislio da je čula kako njezin jednogodišnji sin plače u autu. On je odmah odlučio otići dolje i spasiti jadno dijete iz auta. Zamolio je ženu da ostane kod njegove žene i uđe u auto kako bi joj pomogla sa ozljedama. Kad je stigao do auta, vidio je da je prvo staklo potpuno razbijeno na suvozačevoj strani. Sigurno je žena razbila staklo kako bi izašla iz auta. Brzo je uzeo dijete i trčao gore kako bi jadno dijete opet bilo kod majke. Kad je stigao gore, žene više nije bilo, pa je upitao svoju ženu kamo je otišla. Žena mu je rekla da je bila uporna i da je htjela ići za mnom do auta. Muž je opet otišao dolje i shvatio je da žena nije razbila staklo kako bi se spasila i izletjela je iz auta prilikom udara i ležala je mrtva par metara ispred auta.